Otvorenjem Srednjeeuropskog uzgojnog centra na predjelu Farjevog Laza kod Tršća, 5-godišnji projekt povratka tetrijeba u Gorski kotar priveden je kraju. Pokušavamo vratiti tetrijebe u ove prekrasne goranske šume. On je nekad bio, što kaže doktor Malnar, prva lovna divljač nekada. Mi njega ne lovimo kako sam ja, evo u lovstvu već 45 godina nismo pucali tetrijeba. I nećemo ga pucati dok zaista brojno stanje ne pokaže da se on može reproducirati, a da ga ne ugrozimo kao vrstu. Rezanjem vrpce te puštanjem tetrijeba Gorana i Kvarnera u volijeru, uzgojni centar i službeno je otvoren. Povratku tetrijeba u šume pridonijela je Primorsko-goranska županija, izdvojivši za ovaj projekt 652.000 kuna. Mi smo najbogatija županija u Hrvatskoj, a rekao bih i u ovom dijelu Europe, možda i u cijeloj Europi, po biljnim i životinjskim vrstama, po prirodnoj baštini i zapravo želimo zaštititi našu prirodu od izumiranja, tako da smo napravili centre za posjetitelje u Belom za supa, sada radimo vuka, rise i medvjeda, evo ovdje tetrijeba. Kruna cijeloga projekta je izgradnja velike volijere za podivljavanje uzgojenih jedinki, a koja je opremljena automatskimhranilicama i videonadzorom. Projekt repopulacije tetrijeba pokrenula je istoimena udruga, koja za cilj ima i obogatiti goransku turističku ponudu. Ovaj program nije samo u smislu da se financira iz donacija, nego i iz fotolova. Znači da se i udruga sama financira, a ne samo, jer je važno da ne samo davati ribu, nego naučiti loviti ribu. Nadamo se da sa ovom predivnim resursom, tetrijebom gluhanom, ćemo napraviti veliku ponudu za Europu, za cijeli svijet i privući što više fotolovaca na ovaj teren. Tetrijeb gluhan je vrsta planinske ptice, strogo zaštićene u Republici Hrvatskoj još od 2005. godine. Od ukupno 177 registriranih pjevališta u Hrvatskoj, danas ih je aktivno svega 10-ak.